Dobrodošli u mjesnu zajednicu Goduša. Na početku želio bih da pozdravim gledaoce televizije Visoko. Mjesna zajednica Goduša nalazi se u rubnom dijelu općine Visoko, gdje graniči sa općinama Iliđa i Kiseljak. Mjesna zajednica Goduša funkcioniše preko savjeta mjesne zajednice, gdje se nalazi 7 članova. Ti članovi dolaze iz podružnica, gdje imamo i 7 podružnica na prostoru mjesne zajednice. Podružnice koje se nalaze u mjesnoj zajednici Goduša su Ramadanovci, Han, Poredje, Rajčići, Stara Goduša i Plaholje. Moram reći da u prošloj agresiji nam mjesna zajednica Goduša je dala veliki doprinos u odbrani kako općine Visoko, mjesne zajednice, tako i države Bosne i Hercegovine. Stanovnici mjesne zajednice Goduša imamo dosta gdje su ljudi u radnom odnosu, gdje ljudi bave se poljoprivredom, stočarstvom, pa i ovim zanatom. Ima i nezaposlenosti. Odnos i komunikacija sa općinom, da kažem, je uredna, ali nismo malo zadovoljni nekom realizacijom. Sporo idu neki projekti, papiri. Malo smo i nezadovoljni odnosom, pogotovo kad smo imali čitavo ovo vrijeme. Mnoge politike su ovdan prošle i mnogo su obećavali kao kraj koji je najviše doprinio u prethodnoj agresiji, koji je pomogao mnogima. Ovdje su mnoge vojske bile kao u svojim kućama primljene i ovo ono, i puna usta su bila da treba tim. Ja znam da nije mjesna zajednica Goduša sama na općini Visoko, ali puno je bilo priča da se ovdje treba dosta pomoći, ovo i ovo što je urađeno, ja mislim da je vrlo malo. Što se tiče transporta djece prema školama, znači imamo autobus koji dolazi ovdje u Godušu, i ukoliko putevi kad su čisti, normalni, znači transport se obavlja nesmetano i djeca idu u školu. Na području mjesne zajednice Goduša imamo područnu školu, osnovnu školu Alija Nametak, gdje imamo negdje oko 80-ak učenika. Mi smo sad kao ispred savjeta mjesne zajednice pokrenuli, dali prijedlog za izradu projektne dokumentacije, pošto je škola u stare gradnje, faktički drvene gradnje, neuslovna je, bojimo se za dalji rad njen i obrušavanje. Ono, mi smo aplicirali da počnemo rad projekat nove škole kako bi u narednom periodu mogli probali doći do realizacije tog projekta i da imaju nam djeca malo veće uslove za školovanje. 5 razreda je ovdje u područnoj školi Goduša, a ostali do 9. se ide u osnovna škola Alija Nametak Buc. Imamo jedan vodovod na kojem je područna škola, centralni vodovod Kućetine, koji je u rekonstrukciji i proširenju. U ovoj godini, evo prije neki dan smo potpisani ugovor sa firmom TB Inženjeri, koja treba da se uvede u radove i da nastavi treću fazu izgradnje tog vodovoda. I gdje bi se on sanirao, hajmo reći, neki 90%. Ostalo bi još jedna kaptaža, jedna rasteretna komora, koju ćemo mi tražiti da ako mognemo ikako da se i ona završi kako bi vodovod bio u funkciji.
Što se tiče infrastrukturnih projekata na području mjesne zajednice Goduša, imamo neki projekata koji su, hajde da kažemo, projekti urađeni prije možda 3-4 godine koji još nisu realizovani, a imamo projekata posebno u podružnicama nekategorisanih puteva koji su urađeni što sredstvima kantonalni kapitalni ulaganja, što sredstvima općine. I imamo i jedan nekategorisani put koji su mještani uradili iz svojih vlastitih sredstava. I jedan put koji su zajedničkim sredstvima i mještani i kanton gdje je pomagao u izradi tih puteva. Dionica Stara Goduša je išla kapitalnim ulaganjem kantona, a i mještani su učestvovali sa preko 20.000 maraka svoje vlastitih sredstava. Dionica puta koja je novo naselje su mještani sami isfinancirali tu dionicu nekategorisanog puta. Trenutno imamo nekategorisani put Plavlje koji imamo projekat, evo već četvrta godina, urednu građevinsku dozvolu i očekujemo u narednom periodu da i ta dionica krene u realizaciju, kao i dionica Kula gdje isto imamo pripremljen projekat i građevinsku dozvolu. I ostatak, ovi koji su već urađeni, Rajići, jedan dio, ostalo još jedan dio, Ramadanovci su urađeni, hajde da kažemo 90%, možda par, oko 100 metara da je ostalo, i u Poredju, podružnica Pored je ostalo jedan dio da se sanira. Što se tiče lokalnog puta Buci Goduša, on je, hajde da kažem, u nekoj normalnom održavanju, samo što potrebno je malo više oko bankina porati i ovi kanala i ono kako ne bi voda dolazila na asfalt. Što se tiče održavanja u zimskom periodu, znači lokalni put Buci Goduša se održava uredno. Ovi nekategorisani putevi, dovukli smo šljaku, evo nasipamo u slučaju da je poled i ono, kad je veći snijeg i onda se mještani sami organizuju i koliko može mjesna zajednica izađe u susret i na taj način se održavaju nekategorisani putevi. Na prostoru mjesne zajednice Goduša egzistiraju 5 mjesnih lokalnih vodovoda sa jednim dijelom gradskog vodovoda koji je pokrivena podružnica Ramadanovci. U mjesnoj zajednici Goduša moram da kažem da što se tiče vode, mi stvarno imamo izobilja vode, ali imamo i ujedno i probleme. A ti problemi se odnose na neracionalno korištenje vode, gdje ljudi neće da prihvate kako blago imamo, znači neće da kontrolišu vodu. Na mjesnim vodovodima nemamo ugrađen jedan vodomjer, znači to se nemamo, kako da kažem, onaj samu kontrolu vode, znači to je prepušteno, troši kako ko hoće i onda dolazimo pojedini da imaju velike količine vode, a da pojedini nemaju se ni napiti. Znači to u narednom periodu trebamo na neki način sanirati kako bi svi imali vodu. Što se tiče Ramadanovaca, dole imamo negdje oko 25 članova koji su ugroženi. Ramadanovci su pokriveni jednim dijelom gradskom vodom, a ostatak, 25 članova, nemaju nikakvu vodu. Imaju jednu vodu Kula koja ne održava se adekvatno. Imamo neke indicije da u narednom periodu da ćemo dio Ramadanovaca, ovo što je ostalo, pokriti gradskom vodom, jer nezamislivo je da, ne znam, kuća do kuće, ovaj jedan ima gradsku vodu, ovaj drugi nema. Tako da bi ostatak luka koji je isto malo ugrožen vodom probali sanirati vodovod Kula. Moram reći da odlukom
koju je općinsko vijeće donijelo za lokalne vodovode. Ja sam proveo svu proceduru na lokalnim vodovodima gdje imam tri vodovoda gdje ljudi nisu htjeli da prihvate održavanje na način koji je dat prijedlog i onda ti vodovodi ostaju znači i dalje na brigu ti ljudi koji do danas vode, ali ovom prilikom moram reći znači da svu odgovornost i sve dalje funkcionisanje tog vodovoda preuzmaju sami na sebe. Jer zadnji put sam dobio iz opštine dopis gdje tri vodovoda u mjesnoj zajednici Goduša nisu za piće. Iz kojih razloga ja sam obavijestio uredno te građevinske odbore da poduzmu na sanaciji toga čišćenju. Što se tiče kanalizacione infrastrukture, znači nemamo uređenu kanalizaciju, trenutno smeće isto nemamo uređeno, to se narod nalazi, najviše završava u ovom potoku Godušica, nažalost to je tako, ali evo, gledat ćemo i to preko opštine, preko ne znam vijeća da probamo dovesti te neke stvari jer moramo početi malo i okolinu i život dovoditi u red jer bez toga bojim se samo ćemo više zagađivati i sebe i djecu i sve ostalo. Znači moram, to po meni podhitno ćemo morati gledati na to kanalizacija smeće i ono da se to na neki način rješava. Znam da je teško, te i općina je sama u problema, ali morat će iznaći načina da se to na čitavoj općini dovede u red i stavi pod jednu kapu čitava općina što tiče odvoza smeća. Na području mjesne zajednice imamo negdje oko 20 rasvjetnih tijela koji pokrivaju mjesnu zajednicu. To je nedovoljno na odnosu koliko imamo podružnica i ono, ali evo, gledat ćemo u narednom periodu ako mognemo da proširujemo to i da uradimo što više rasvjetnih tijela, kako i zbog same djece i zbog sviju, da je prilaznost osvjetljenija i bolja. Pa što se tiče vjerskog života na području mjesne zajednice Goduša, imamo dvije džamije. Imamo staru džamiju koji su Osmanlije izgradile još prije 500 godina. I imamo novu džamiju gdje je otvorenje bilo prije godinu dana. Otvorili smo i spomen obilježje i šadrvan česmu isto u mjesnoj zajednici Goduša. Spomen obilježje smo obuhvatili sve šehide i civilne žrtve rata sa područja mjesne zajednice Goduša. Imamo jedno udruženje, nogometni klub Goduša. U fazi je osnivanje udruženja žena koje pri samom kraju da papirologije da osnuju to udruženje. Imamo namjeru još u narednoj godini da osnijemo i udruženje našeg poznatog zanata, čibučarstvo. Jer malo smo tu i osjećamo se kao, hajde da kažem, oštećeni, naši proizvodi koje proizvode mještani Goduši se prodaju po Sarajevu, Mostaru i gdje slobodno mogu reći da dosta oni predstavljaju kao da se to proizvodi u Sarajevu ili Mostaru, ne znam, Tuzli, Bihaću. Ne, to se proizvodi u Goduši i mi na neki način hoćemo da kroz to udruženje da pokažemo javnosti da je to naš proizvod, da imamo neki dokument. Jer mi ne znamo ni kad je počelo taj proizvod čibuka i ono. Imamo dosta majstora koji su to radili, vrhunski majstora već neki koji su preselili. Nemamo tu arhivu, ne vodimo tu evidenciju. I smatram da tim osnivanjem udruženja i ono ćemo imati neki papir za koji ćemo ostavljati trag iza toga. Jer bez toga, ja mislim, to se brzo i zaboravlja i gubi.